Dobar dan svima, prvenstveno vama maturantima i niš vam ne bom govoru, srema govore tate, mame, dede, bake, profesori, razrednici, ravnatelji. Uživajte i čuvajte da ne bude nekakve slučajno nezgode. Živjeli! Učenici gimnazije Antuna Gustava Matoša, srednje škole Zabok, škole za umjetnost, dizajn, grafiku i odjeću Zabok, te članovi ansambla Zabok otplesali su hrvatsko salonsko kolo povodom završetka svojeg srednjoškolskog obrazovanja. Jako je veselo danas u Krapinsko-zagorskoj županiji, u svim gradovima u kojima se nalaze srednje škole, a naravno koji uvijek najveselije je ovdje u gradu Zaboku, gdje su naše tri srednje škole. Želim svim maturanticama i maturantima Krapinsko-zagorske županije da veselo, najveselije obilježe završetak svog srednjoškolskog obrazovanja. Želim im da taj dan, današnji dan im protekne u najljepšem mogućem ritmu, redu i da bude im super i da svi budu i dođu zdravo kući. Hrvatsko je salonsko kolo nastalo za vremena Hrvatskog narodnog preporoda kao produkt težnji i liraca na čelu s Ljudevitom Gajem za stvaranjem jedinstvena hrvatskog plesa koji će prihvatiti ljudi na selu i u gradu. Hrvatsko je salonsko kolo prvi put javno izvedeno 27. siječnja 1842. godine u Zagrebu. Otprilike vam je to 350 maturanata, razredi su različiti, ima oni koji su manje brojni, ima oni koji su više brojni. Ako neko danas slučajno nije ovdje zbog neke spriječenosti, bolesti ili slično, uglavnom svi zabočki maturanti su u projektu uključeni i prošli su edukaciju koja se provodila na satovima tjelesno-zdravstvene kulture najprije. Najprije postavljalo se salonsko kolo, to se radi u suradnji sa ansamblom Zabok. Kad mi to postavimo u razredima, onda to oni do današnjeg dana na nastavi tjelesno-zdravstvene kulture ponavljaju da bi uvježbali. I moram priznati da uvijek to rade stvarno sa voljom. Maturanti s područja Krapinsko-zagorske županije Hrvatsko salonsko kolo organizirano plešu od 2008. godine. Ovo je 15. naraštaj koji je nastavio hvalevrijednu tradiciju.